Jel vi mislite da Hrvatsku koriste tu vrlo često kao ono, kad, kada Vučiću zagusti, onda pogledamo malo prema zapadu, pa eto, malo ćemo prema Zagrebu. Pa na, nama je zapravo drago ako Srbija vidi Hrvatsku kao uzor, kao što je zapravo Hrvatska koja je stvarila sve svoje vanjsko-političke ciljeve, sada gleda u, u organizaciju, dakle OECD, kojem koju čine skupine znači najbogatijih zemalja svijeta, 38, to je G7, to je G20. Evo i Hrvatska je na, na putu ispunjavanja članstva OECD-a. Sigurno da, da Hrvatska može tu doista poslužiti u uzori. Nama je drago ako ovaj, Srbija tu se uspoređuje sa Hrvatskom, kao kažem što se Hrvatska uspoređuje isto sa ovim uh, članicama OECD-a.